Pred nama je Redragon DT K585 RGB. DT je mehanička gamerska tastatura koja je namenjena da se koristi jednom rukom. Dizajnirana je za gejmera kojima je potreban prostora, zbog svoje veličine se sa lakoćom pozicionira u savršeno udoban položaj za vašu ruku i rame. DT posjeduje RGB osvjetljenje i naslon za ruku koji se po želji može lako ukloniti. Povezivanje preko USB kabla. Ovo je mehanička tastatura i daje nam savršen osjećaj pri kucanju. Ova mehanička tastatura posjeduje 5 makroa. Kao što smo već rekli, Redragon DT posjeduje savršeno RGB osvjetljenje.